Većina onih koji su u 2021. godini planirali graditi odustali su zbog poskupljenja građevinskog materijala u posljednje 2 godine. Ipak, ekonomski analitičar iz Hrvatske Ivica Brkljača izrazio je optimizam da bi cijene uskoro mogle pasti. On je na svom profilu napisao: cijene građevinskog materijala, nema panike. Čini se da je na svjetskom tržištu završio snažan rast cijena građevinskog materijala koji smo vidjeli ove godine. Trend je zapravo započeo još od izbijanja pandemije, kad se poremetila svjetska trgovina nakon uvođenja lockdowna. Na domaće tržište svjetske cijene materijala prelijevaju se s većom ili manjom odgodom, pa ćemo o eksplozivnom rastu troška gradnje u medijima vjerovatno još neko vrijeme slušati, kaže Brkljača. Ipak on napominje kako je bitno da je na svjetskom tržištu došlo do zaustavljanja, pa čak i ispuhivanja cijena određenih roba koji u znatnoj mjeri određuju trošak gradnje. Primjerice, cijena drvene građe ranije je snažno uzletjela, u samo par mjeseci se udvostručila, no od svibnja, kad je dosegla povijesno najnižu razinu ikad, cijena je jednako brzo, odnosno još brže, pala. Danas je cijena na 30% nižoj cijeni nego što je bila na početku godine, odnosno niža je čak i od razine na kojoj je bila prije izbijanja pandemije. Zatim, željezna ruda od svibnja 2020. do svibnja 2021. cijena je narasla oko 2,5 puta. No u zadnja 3-4 mjeseca cijena se totalno ispuhala. Danas je na 44% nižoj razini nego je bila na početku godine, odnosno na približno istoj razini kao i prije pandemije. Cijena aluminija je pak gotovo pravocrtno rasla, te se od svibnja 2020. do sredine listopada 2021. udvostručila. Aluminij je jedan od najviše energy intensive commodities, a kako su cijene energije ove godine vrlo visoke, i njegova cijena je morala rasti. No s obzirom da je cijena ugljena posljednjih tjedana znatno pala, tako je cijena aluminija prekinula ovaj pravocrtni rast i u posljednja 3 tjedna cijena mu je pala za četvrtinu. Uglavnom, čini se da je prekinut, odnosno preokrenut trend rasta cijena građevinskog materijala. Barem za sada, a vidjet ćemo u kojem će smjeru dalje, zaključuje Brkljača.